2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ovo će biti 10, tako god da tu. Hoćemo da imamo ja svoju slobodu. Sloboda da se makne iz centra, da više nisam u centru. Da li ti misliš da li ti možeš otići sama u dućan i kupiti mlijeko? Bojim se da me auto ne bu pogazio, to je meni. Aha. Došao je sad i taj dan gdje neću imati svoj nadzor, ali opet ću ga imati jak se oženim, onda će mi žena komandovati. Aj, pojubat!